Dobar vam dan i dobrodošli u more. Prvi put na Sredozemlju na dubinu od 1000 metara prije 18 mjeseci spušten je najsuvremeniji uređaj za snimanje zvuka u podmorju. I to u južnim hrvatskim vodama u području ZERP-a. O buci u moru puno se govori, a jako malo zna. Pa su ovi prvi ikada dobiveni podaci o zvučnim tajnama iz dubina od iznimne važnosti za proučavanje i zaštitu živog svijeta u Jadranu. Iz Lošinja je do Viškog Rukavca doplovio brod instituta Plavi svijet, koji je uz Dubrovački institut za more i priobalje podrška istraživanju. Snimač zvuka dar Teksaškog sveučilišta znanstvenici treći put spuštaju dublje od 1000 metara. Mijenjaju baterije i diskove, a iako će se podaci na njima obrađivati mjesecima, već se zna da su snimljeni buka, glasanje kitova i dupina. Ljudi su često iznenađeni kad im kažemo koliko zapravo malo mi znamo o tome što se nalazi, pogotovo u dubokom moru. I ne samo kod nas, nego to je svugdje istina, da je jako teško zapravo doći u takve dubine i mi imamo vrlo specifične zahtjeve od naše opreme i to je bio dug razvoj te opreme, ne bi li mogli pouzdano ju spuštati na 1000 metara i vraćati natrag na površinu sa dobrim podacima. Uzastopno dugotrajno snimanje već je pokazalo što sve živi i glasa se kilometar pod površinom. I vidjeli smo da se tu nalaze sve vrste koje smo očekivali i jedno ugodno iznenađenje je zapravo koliko često pronalazimo ekolokacijske klikove ovih kuvijovih kljunaštih kitova, koji su jedna vrsta koju je jako teško vidjeti na površini i kroz vizualne metode vidjeti, ali akustika nam uvijek pokazuje kako ih možemo često naći jer oni duboko rone, puno vremena provode na dubini. HARP snima iznimno visoke frekvencije, do ultrazvuka 100 kHz. Zato mu ne promiče pjev dubinskih morskih bića koja se na tim visinama sporazumijevaju i orijentiraju. Bilježi nijanse poput zvižduka i kliktaja u dijalektima. Točno se razaznaje jadranski od atlantskog i pacifičkog dupina. No ima dolje i buke. Najgora je od seizmičkog istraživanja, često po život pogubna. I svi se sjećamo kad je prije nešto godina, dakle u Hrvatskoj provedeno veliko seizmičko istraživanje bez ikakvog nadzora, bez ikakve studije utjecaja na okoliš. Dakle, napravljena je zapravo jedna neka vrsta ekološke katastrofe za čije posljedice ne znamo kakve su. Osjetljiv je uređaj u dubinama južnog Jadrana zabilježio seizmiku nedavnih crnogorskih istraživanja, jer zvuk ne poznaje granice. Buka u moru, posebice je impulsivna buka, dakle buka koja naglo nastaje, koja nastaje eksplozijama i slično, stvara veliki problem životinjama. Taj tip buke, dakle buka koju proizvode seizmička istraživanja, brodovi koji dakle za sobom vuku te zračne topove, mogu ozlijediti životinje, mogu ih ubiti, mogu im napraviti neku trajnu ili privremenu štetu, u biti onemogućavaju i komunikaciju s životinjama i slično. Podaci dobiveni HARP-ovim snimkama jamstvo su da svi budući naručitelji seizmičkih istraživanja u Jadranu moraju znati da se točno zna što je u moru bilo prije i poslije njihove buke.